šta kazati danas u ovom svečanom danu, na ovoj značajnoj manifestaciji, kad nama koji smo sudionici tih događaja prorade emocije, sjećanja. Poštovane porodice šehida, roditelji šehida, djeca šehida, ratni vojni invalidi, saborci, gazije gostovičkih odreda, omladina, zvanice, predsjednici boračkih udruženja, predstavnici vjerskih, drugih pomoćnici načelnika, vijećnici, predsjednici i predstavnici ostalih udruženja, hvala vam svima što ste danas došli da uveličate ovu izuzetno bitnu i značajnu manifestaciju. 30 godina od oslobođenja Gostovića, tada najveće oslobođene teritorije na području Bosne i Hercegovine. Pričati o Gostoviću, a ne kazati da je 6 mjeseci trajala priprema, da su danonoćno naši borci, heroji, svojim tijelima, svojim životima branili i odbranili naše linije odbrane, a tad stvorili preduslove za konačno oslobođenje. Ne smijemo zaboraviti ni one koji su dolazili, pomagali, pogotovo interventne jedinice sa područja Zavidovića, sa područja Zenci. Zavidovići imaju površinu oko 540 kvadratnih kilometara i više od dvije trećine agresor je bio okupirao. Bilo je pod kontrolom agresora, dušmana. Međutim, oslobađanjem Gostovića, dvije trećine su bile pod kontrolom armije. I tada su se stvorili uslovi da 95. godine oslobodimo kompletan naš grad. Malo je gradova u Bosni i Hercegovini koji se mogu pohvaliti da su tako bili okupirani i toliko bili pod kontrolom i da bi 95. bili potpuno oslobođeni i nastavili oslobađati gradove u susjedstvu. Naime, svi znamo potpisivanjem Daytona da nas je međunarodna zajednica zaustavila na Ozrenu, na Kraljici, da su nam zaprijetili da će nas bombardovati ako se ne vratimo 5 km nazad. I danas dani ista ta međunarodna zajednica koja nam je stavila embargo i gledala kako nas nestaje, kako nas protjeruju, ubiju, ubijaju na ovim prostorima. I danas dani samo na drugi način pokušavaju da nas raseli, da nas protjeraju i da nam drugi nameću pravila po kojima ćemo mi ovdje živjeti, raditi. Zabrinut sam danas kao i 91. i sve me više podsjeća na 91. ovo vrijeme u kome se nalazimo, kad dušmani na sve načine pokušavaju da oni prave vlast u Bosni i Hercegovini, da ignorišu naše političke predstavnike, a nas je 50 i nešto posto. Obzirom da je hladno vrijeme, da je majkama, djeci još hladno, ono što sam bio pripremio danas da pročitam, da kažem, mislim da ovo sasvim dovoljno, a bit će još onih koji će kazati. Hvala vam što ste svojim dolaskom uveličali ovu manifestaciju i ovo je, mislim, prvi puta nakon, evo, 30 godina da je dat ovoliki značaj koji Gostović zasluži. Ovo je herojsko područje i hvala vam još jednom. Predsjednik organizacijonog odbora i član udruženja Srce Hec Park prijateljstva Vajvati u znak zahvalnosti za sve što radi na ovom planu, komisiji i udruženju nosioca najvećih ratnih priznanja želi uručiti ediju. Komandante. Thank you.
Ove zastave su zaslužili borci, saborci Kostovićkih odreda, vojnici, pripadnici interventnih jedinica, a najviše oni koji su dali svoje živote za odbranu i oslobođenje Sliva Gostovića i općine Zavidović. Ovo mi je jedna od najdražih uspomena i poklona u ovom posljeratnom periodu. Ove zastave bit će u kancelariji udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja i ove zastave ste zaslužili svi vi i ja zajedno s vama. Hvala vam.